Možete biti ponosni na svog oca, malo je takvih ljudi. Rečenica je koju su izgovarali ljudi dok sam ih pozivala na obilježavanje 30 godina kluba i sjećanje na mog pokojnog oca. Moj otac, moj trener, prijatelj, kasnije suradnik u sportu, svojim djelovanjem i radom omogućio je da mogu ukoračati gradom ponosno i nastaviti njegovim putem. Danas su pomiješani osjećaj ponosa i tuge, jer klub slavi 30 godina, ali nažalost nema Željka da večeras proslavi s nama. Ipak ostaju uspomene i rezultati koje je postigao, a ja sam posebno sretna jer ostaju generacije sportaša koje je odgojio i usmjerio na životni put. Skupa s gradom Dubrovnikom, Dubrovačka Športova će uvijek stati bit na raspolaganju kako vašim trenerima, upravi, prije svega zbog vrlo kvalitetnog rada s djecom, pomlatkom, a onda i vrhunskih rezultata u seniorskim ekipama. Još jednom iskrene čestitke i još jedno lijepo, jedno veliko sjećanje na velikog prije svega čovjeka, a onda i trenera, gospodina Željka Đapića. I ja se nadam samo da ćemo mi jednako uspješno nastaviti u budućnosti, biti bar ako ne i uspješniji nego što smo do sad bili. I evo, kažem, zahvaljujem još jednom svima koji su nas podržavali svih ovih godina i nadam se da smo mi opravdali sva očekivanja i da ćemo u budućnosti biti još uspješniji i još bolji. I evo, ja nisam baš od puno riječi, samo kratko, evo, tata, hvala za sve. Volite naš grad, trenirajte, radite i ostvarujte dobre rezultate.